Poštovani gledatelji televizije Dalmacija, dobro večer vam. U novom smo izdanju emisije Otvoreni studio, a večeras pričamo o unutarstranačkim izborima SDP-a. Oni su održani u subotu, a prvi čovjek gradske organizacije grada Splita je gospodin Damir Barbir, naš večerašnji gost. Dobro večer, dobro nadošli. Dobro večer, Sandra, vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Gospodin Barbir, evo sad ste izabrani za čelnika najveće organizacije u Splitsko-dalmatinskoj županiji, znači grada Splita. Međutim, jedan kuriozitet moram vezati za SDP. Niste imali protiv kandidata, to baš nije jedinstveno za vašu stranku. Znači ovako, SDP ne samo da je najveća organizacija SDP Splitu u Splitsko-dalmatinskoj županiji, nego je riječ o jednoj od najjačih i najvećih organizacija u cijeloj Hrvatskoj. Protukandidati su mogli biti stvarno razno razni i različiti. Zbog čega? Zbog toga što je naš postupak je vrlo demokratičan, da se apsolutno svaki član mogao kandidirati za bilo koje tijelo, odnosno bilo koju funkciju, pa i funkciju predsjednika koji sam se ja kandidirao. Ono što moram naglasiti, da nismo imali nikakve uvjete za kandidaturu. Druge stranke i druge vrste demokratskih praksi pokazuju da imaju ili neke potpise, podrške ili neko predlaganje od nekoga drugoga člana stranke, dok SDP je otišao korak naprijed u demokratskom procesu na način da je svatko se mogao kandidirati bez ikakvih uvjeta. A to što se ljudi nisu kandidirali u konačnici, ja to tumačim na način da su ipak u mojoj kandidaturi prepoznali očigledno ono što im je u ovom trenutku bilo dovoljno i očigledno ono što im je trebalo, a to je da ih ja vodim i da meni daju određenu odgovornost po tom pitanju. To je i meni velika odgovornost, ali i velika čast. Biti predsjednik SDP-a je nešto što mene definitivno ispunjava i to je nešto na čemu ja mogu temeljiti svoj daljni progres, odnosno svoju daljnu aktivnost za dobrobit naših građana. Što ćete napraviti? Naime, često čujemo od političara onako one floskule, pa mi ćemo biti zajedništvo, što je inače oznaka SDP-a. Međutim, što možete napraviti? Sad ste oporba u gradu, iako, zato što ste izašli iz koalicijske suradnje sa sadašnjim gradonačelnikom, vijećnike imate, međutim, nemate većinu, ako se ne varam, znači nemate neku vlast. Vi ste sami prekinuli tu koalicijsku suradnju. Što onda uopće možete napraviti za Splićane? Ja u biti ne bih govorio što je tu vlast i što je tu oporba, jer kad gledamo glasanje naših vijećnika u gradskom vijeću, vidimo da oni podržavaju predloge koje je stavio gradonačelnik na stol. Više možemo reći šta će to biti u budućnosti. Ja smatram da u budućnosti trebamo razgovarati, jer da svaki mogući nesporazum koji se može dogoditi, u biti najbolji način za početi rješavati takve stvari je početi razgovarati. To je ono što ja namjeravam. Ja namjeravam sjesti s gradonačelnikom Puljkom. Smatram da SDP-ovci u gradskom vijeću su dali niz dobrih stvari, odnosno niz dobrih amandmana i predloga i rješenja za naše građane. A smatram da je gradonačelniku Puljku interesu da neke dobre stvari uvrsti i u svoj proračun od strane SDP-a, pogotovo u onima u kojima se uskladimo neku našu vlastitu viziju kako bi trebao grad Split funkcionirati. I mislim da na tome temeljim jedan optimizam, jer ne smatram da je gradonačelnik Puljak nerazumna osoba. Smatram da trebamo mu dobro predočiti naše stvari i da će to ići u konačnici u dobrom smjeru, ali jeli, ne odvisi to samo o meni i našoj dobroj volji, nešto se treba pitati gradonačelnika koji u konačnici o tome donosi odluku. Jel? Tako da je njegova odluka da li smo mi opozicija ili nismo po tom pitanju, mi za suradnju apsolutno jesmo za svima kojima su građani na prvom mjestu. Međutim, gospodine Barbir, minulo vrijeme gledamo igrokaze u gradskom vijeću, evo sad praktički nije održano to što nisu digli ruku, nisu usvojili dnevni red. Znači nisu ni počeli svoj posao za koji su građani ih u konačnici birali. Hoćete li vi onda podržati proračun? Hoćete imati neke amandmane na to? Apsolutno ćemo imati amandmane na proračun, jer smatramo da su amandmani dobra demokratska praksa u kojoj sve političke opcije mogu davati stvari i svoje vizije što vide pozitivno za građane grada Splita i o svemu tome se treba raspravljati. Normalno, niz je dobrih inicijativa, s naše strane jedan niz programa će se dogoditi u budućnosti, međutim sve što je dobro za grad Split svakome bi trebalo biti u interesu. Ja to uopće ne gledam nikako ideološki vezano, nego da li si napravio neku dobru stvar za građane ili nisi. U konačnici se svede na to i bude vrlo jednostavno. Tako da samo malo dobre volje je potrebno i da sve ide dobrom smjeru. Ali, kako se kaže, za ljubav je potrebno dvoje. Vidit ćemo. Kako vam će vaša vizija grada Splita? Svi kažemo moderni grad koji se treba promijeniti, neke naznake promjene vidimo. Međutim, očito to nije dovoljno. Vi ste već godinama ipak imali gradonačelnika. Tu ste uvijek bili u vlasti. Jeste li zadovoljni sad na ovim promjenama? Hoćete li podržati? Imate li taj neki novi zalet, vjetar u leđa za grad Splita da postanemo stvarno modern grad?
Moderan grad je nešto, to je jedan proces. Ne možemo reći da je nešto kratkotrajno i ostvarivo, ili si ostvario ili to nisi ostvario. Niz je tu alata na kojim se može na to utjecati. Ja smatram da recimo moderan grad, evo primjera radi, je grad koji počiva u školama na građanskom odgoju, na nekom novom obrazovanju, edukaciji mladih, na informatizaciji društva, na uključivanju društva u konačnici demokratske procese. Sve to obilježava moderan grad. Puno je tu alata, međutim ako ima volje, nađe se i načina da to ostvarimo. Mislim da SDP definitivno i sve prijedloge i prije koje je davao i sada i koje će davati u budućnosti su progresivne vrijednosti koje baštinimo u našem društvu, znači to upravo uključivost ljudi i u konačnici smatram da neke moderne politike trebaju se bazirati na tome da trebamo skupa sa ljudima nešto raditi. Jel? Moramo destigmatizirati na neki način, dajmo tako reći, politički zanat. Ako bi ja to rekao da je to na neki način i poziv, ljudi osjećaju da li se trebaju baviti tome ili ne, koliko god to njima bilo kontra oportuno od njihovih vlastitih stavova, odnosno njihovih vlastitih stvari koje mogu imati za posljedicu neku pozitivnu promjenu u njihovom životu. Znači, smatram da moderna politika je bazirana da radimo skupa s ljudima. Znači, nema više političkih elita, nema više da ljudi gledaju to kao neke foteljaše koji tamo stoje i ubiraju određenu vrstu plaće isključivo za svoj vlastiti interes. Ja vidim politiku rada isključivo s ljudima i rada na terenu. I to je ono kakav ja SDP vidim u budućnosti. Gospodine Barbir, kad sad kažete na terenu, vidite kao nešto moderno, ne samo politička elita, što je onda istina? Da li je SDP tražio od našeg novog gradonačelnika, kako bi to rekao, diobu plijena? Da li ste tražili mjesta direktorske funkcije u gradskim firmama? Što je istina? Ja sam sa svojim gradskim vijećnicima obavio razgovor po tom pitanju nedavno. Apsolutno nije istina da su naši gradski vijećnici išta tražili, čak što više, možemo reći i vidjeti ono što je u praksi na terenu, a to je da uglavnom 99% prijedloga od strane gradonačelnika Puljka prolazi, jer to su vrijednosti u konačnici neke progresivne koje mi vjerujemo u velikoj većini stvari. Normalno, kad si izabran za gradskog vijećnika, imaš neku odgovornost prema građanima. I kao takav, ne možeš šutiti, moraš neke stvari govoriti, na neke stvari savjetovati, davati ideje, ali i kritike. Kritike su sastavni dio demokratskog procesa. Smatram da vijećnici koji šute samo i podižu ruke nisu dobri za grad Split, jer propitkivanje je dio demokracije. Mi moramo živjeti demokraciju. Kažete da polako idete na pomlađivanje stranke, ako možemo tako reći. Metin kuriozitet je da u cijeloj priči imate sve više znači, poduzetnika. Nemate više ljudi koji su zaposleni u državnim firmama. Kakav je omjer? Pa evo mogu reći sada recimo u našem predsjedništvu, novo izabrano stranke, od 9 ljudi koji su predsjedništvo, a to vam je na neki način glavno savjetodavno tijelo unutar SDP-a, imamo 6 ljudi koji su u privatnom sektoru. Znači to je i dvotrećinsko, ajmo tako reći, broj u privatnom sektoru. Ja sam cijeli život recimo u privatnom sektoru, a i mnogi moje kolege su takve. Međutim, ja kao SDP-ovac ne smatram da treba ljude dijeliti jesu li oni u privatnom ili u javnom sektoru, nego samo na one koji odgovorno obnašaju svoje dužnosti i odgovorno rade svoj posao. Oni koji su u javnom sektoru imaju tu mogućnost da rade za građane, što je, pa možemo reći, neki poziv i neka njihova vlastita odgovornost i dar, možemo reći, na neki način da mogu služiti građanima. Ljudi u privatnom sektoru su uglavnom zaokupirani svojim vlastitim stvarima, međutim na temelju svojih doprinosa financiraju i državu i lokalnu samoupravu i ostale stvari, tako da je njihov doprinos nemjerljiv. Tako da ne mislim dijeliti ljude po tom pitanju, jer vjerujemo neko zajedništvo ljudi, nego samo da li ljudi su u stanju ispuniti svoje obveze koje su preuzeli svojim vlastitim zanimanjem, a u javnom sektoru je to posebnim reflektorima, jer u biti životi svih nas se tiču njihovog rada. Jel? I smatram na tome treba inzistirati. Sad ste inzistirali na rodnoj ravnopravnosti. Što to znači u praksi? Rodna ravnopravnost je jedna od tih progresivnih vrijednosti na kojima temeljimo neku ideološku bazu SDP-a. Rodna ravnopravnost je nešto što ja duboko vjerujem. U praksi je to značilo da za sva tijela unutar SDP-a bilo je 50% muškaraca i 50% žena. Znači, tražili smo da bude podzastupljeni spol sa 50%. Znači, nismo to definirali da li je ženski ili muški, jer to bi samo po sebi, samo ta stav i ta izjava bi diskriminirala žene, stoga ja je tako odbacujem. I to znači da je prvi put u povijesti jedna demokratska stranka u Republici Hrvatskoj napravila takvu vrstu iskoraka. Mi imamo 50% žena u svim tijelima stranke, uključujući, evo, dva potpredsjednika, odnosno tamo je
jedna potpredsjednica, Eleonora Mandić, jedan potpredsjednik, Goran Kotur. U svemu smo 50-50, ravnopravni smo, težimo tome. Gospodin Barbir, slušajući ovako kako dobro radite, zašto onda SDP-ovci napuštaju stranku? Ako se ne varam, 700 članova je unutar gradske organizacije grada Splita, preko 3000 u Splitsko-dalmatinskoj županiji, ali zadnja informacija prije ovih unutarstranačkih izbora je da je 82 člana SDP-a otišlo i vratilo iskaznicu. Da, Sandra, vi ste mi postavili to pitanje, bili i za vrijeme unutarstranačkih izbora, odnosno prilikom proglašenja mene kao izbornog pobjednika u okviru SDP-a. Ta informacija, ja sam je umeđu vremenu provjerio, je potpuno netočna. Očigledno je plasirao neku javnost da bi prikazao SDP kao stranku od koje ljudi odlaze. Istina je upravo suprotna. Ja sam uzeo si truda, pogledao sam si bazu podataka umeđu vremenu. Desetak tek ljudi je napustilo stranku, što u biti nije ništa ni više ni manje koliko to ide normalno, normalnim putem bez obzira na izbore. Ljudi odlaze, ljudi dolaze. A mogu reći i da 40 ljudi čeka učlanjenje u stranku, jer mi u biti na tijelima moramo donijeti odluku da li određene osobe prihvaćamo ili ne prihvaćamo unutar stranke. Tako da u biti, kad gledate omjer 40 ljudi koji se žele u ovom trenutku učlaniti i čije učlanjenje čeka naše konstituiranje tijela, i 10 ljudi koji odlaze nas stavlja u situaciju, pa ne bih rekao niti pretjerano dobro, ni pretjerano lošo, nego onako kakva doista jest. Jesu li to mladi ljudi? Naime, vaša glasačka mašinerija je starija populacija. Pa znate šta, s ovim novim politikama koje mi propagiramo zadnje vrijeme i koje se vide u medijima, ima dosta mladih ljudi koji nas kontaktiraju. I to je ono na čemu ja temeljim određenu vrstu optimizma. Znači, neke teme koje sam ja pokretao, recimo evo kroz Trstenik, koje su bile za prava životinja, svjedočili su na Trsteniku ljudi stvari da su djeca gađala kamenjem pačiće na Trsteniku, i to su teme koje su stvari mladima bitne, prava životinja, zatim zelene politike, pošumljavanje, urbano pošumljavanje, ekologija, pa zatim klimatske promjene. To je ono što mlade interesira. Na nama je da im otvorimo vrata i mi zato imamo naš forum mladih koji tu djeluje niz godina, vrlo je aktivan, i na temelju tog foruma mladih oni se mogu naći na neki način svoj poligon gdje mogu ispoljiti te svoje ideje. Jer pazite, mi kada se bavimo gradom Splitom, a tu ima problema svaki dan, mi gubimo dosta vremena na svakodnevnu politiku, jer grad Split nam je prioritet, građani su nam prioritet i borbom za njih mi zapostavljamo neke vizionarske teme. I te teme u stvari su teme kojima se mogu baviti mladi. Oni mogu projekte te razvijati, oni mogu na neki način ideje i okrugle stolove i tribine održavati, i na temelju toga mi ćemo njima dati puna otvorena vrata za politike koje njih zanimaju, a mi ćemo ih integrirati u svoje programe. Znači, jedna dobra sinergija mladosti i iskustva je sigurno provjeren put koji može donijeti nešto dobro. Naime, gospodine Barbir, moramo reći našim gledateljima, vi ste predsjednik gradskog kotara Trstenik i postali ste poznati, iako to ružno onako zvuči, poznati, kad ste podnijeli kaznenu prijavu protiv grada. O čemu se radi? Osim pačića, požara. Da, dvije kaznene prijave smo u biti podnijeli. Međutim, što se tiče grada Splita, bila je situacija da grad Split nije promptno djelovao poslije požara u Papandopulovoj ulici. Nisu obilježeni bili vatrogasni prilazi i ljudi su u nedostatku parking mjesta, koje je opet grad treba osigurati na neki način, parkiravali svoja vozila na način da su onemogućavali intervenciju vatrogasnim vozilima, tako da su parkirali točno na vatrogasnim prilazima. Ja sam zaista inzistirao da se to po hitnom postupku riješi, jer sigurnost građana i sigurnost njihove imovine nema cijenu. To je nešto što je vrijedno promptnog rješavanja. I to je ono što sam tražio od grada Splita. S obzirom da su prolazili dani, naši dopisi nisu uvažavani, mi smo tražili očitovanje javnog vatrogasne postrojbe grada Splita i oni su obavili svoj zadatak stvarno kratko. I ja sam opet proslijedio taj dopis o vatrogasne postrojbe grada Splita, gradu Splitu, međutim jednostavno šutnja administracije me potpuno demotivirala. Međutim, nakon nekog vremena što sam shvatio da neće se dogoditi ništa samo od sebe, uzeo sam stvari na svoje ruke i podnio sam kaznenu prijavu. Na neki način rekao sam da oni nabavljaju svoj posao, jer nije bit kaznene prijave, bit je onoga što sam ja htio postići s time, a to je ja sam htio zaštititi ljude i njihovu imovinu. Ja kao volonter
u Kotaru Trstenik sam na neki način obavljao posao ljudi koji su plaćeni. I sada se vraćam opet na onu priču da li neko odgovorno ili neodgovorno obavlja svoj posao. Ja sam odgovorno obavljao svoju volontersku funkciju i obavljao posao nekoga za koje je drugi plaćen. Pa pazite, ako ti ljudi uzimaju novac iz proračuna na svih koji to plaćamo, onda mi moramo nešto očekivati od njih. A očekivati sigurnost građana, njihove imovine, mislim da je to minimum. I zbog tog minimuma ja sam morao reagirati. Kako, gospodine Barbir, uvesti reda u grad? Evo vidimo, imamo problem sa razvrstavanjem otpada, tek smo na nekih mizernih 5%. Imamo problem sa parkiralištima, sa garažama. Uvijek kad idemo na, evo sad, nova vlast radi reda, tipa na istočnoj obali sa kioscima, najavljeno je uređenje pazara, ali uvijek imamo neku protubunu. Je li to samo isključivo zbog interesa ili? Pa gledajte. Ja smatram da s ljudima treba raditi, znači kontinuirano i stalno. I ta bitka nije nešto što možete dobiti ili izgubiti, nego je to jedan kontinuirani proces. Evo recimo, ja sam za razvrstavanje otpada bio prvi gradski kotar koji sam napravio edukaciju. Doveo sam stručnjake, donijeli smo 3D animacije, kako izgleda koji kontejner, kako ga prepoznati, kako izgleda koja vrećica za otpad itd. I uzeo sam si truda, pozvao sam sve predstavnike stanara svih zgrada, odnosno svih portuna u gradu Splitu, na području Kotara Trstenik i pozvao sam ih. Međutim, odaziv je bio slab. Odaziv je bio slab, došlo je 5-6 ljudi, jel? I nakon tih 5-6 ljudi ja sam to ponovio ponovo i malo po malo su ljudi počeli dolaziti. Znači, ljudi ne vole promjene koje se tiču nekih njihovih dekomodiranja, jel? Međutim, na nama je, na ljudima koji ili su iz grada Splita, ili su iz Kotareva, ili su bili na bilo koji način prisutni u javnom životu, da motiviramo te ljude. Ja sam radio na temelju toga razne objave na Facebooku i plaćao iz svog vlastitog džepa plaćene oglase, jer to ekologija i razvrstavanje otpada je nešto što je meni stvarno bitno i ja želim da to dođe do ljudi. S obzirom da smo neke pomake po tom pitanju vidjeli, zaključak je treba kontinuirano i stalno raditi. I to nije lak posao. I ljudi će se često razočarati u tom putu. Međutim, to je jedina mogućnost koju imamo. Je li onda uvođenje reda u stvari jedino moguće rješenje sa kaznama? Pa gledajte, kazna je po meni zadnja opcija. Mi smo imali recimo jednu situaciju na Trsteniku gdje je aktualna gradska vlast davala kazne motorima koji se nalaze u pješačkoj zoni u Papandopolovoj ulici. I sada ako gledate čisto pravno, oni su, gradska uprava je potpuno u pravu, ljudi ne bi smjeli motorna vozila uopće voziti kroz pješačku zonu pa ni parkirati na istoj. Međutim, kad gledate da oni nemaju alternative i da na Trsteniku prema istraživanju Parking Generationa fali preko 1000 parking mjesta, stavili ste ih u situaciju da ljudi nemaju rješenje za to svoj problem. I onda događa se to da se kažnjava kao na neki način rješavanje posljedice, a ne rješavanje uzroka. Ti čovjeku moraš dati neku alternativu ako ćeš inzistirati na neko njegovo ponašanje. Smatram da kazna kao neka vrsta prevencije je moguća jedino ako se sve ostale mjere poduzmu prije nje. Znači, kazna može biti jedino zadnje rješenje, ali ja vjerujem ipak u ljude. Ja smatram da s ljudima treba raditi, educirati ih, objašnjavati im, davati im neke mogućnosti. Pa ako to ne ide sve, onda eventualno možemo razmišljati o kaznama. Ali ne udarati kaznom kao prvo moguće rješenje. To nije dobro za ljude. Kako ćemo onda pomaknuti grad Split? Evo, imamo neko uvođenje reda, pa odmah imamo bunu s jedne strane, onda imamo podršku od građana koji žele napokon da Split zasije u svome sjaju, a onda imamo opet priču oko oporbe i vladajućih. Opet neki igrokaz. Pa gledajte, morate pričati s ljudima. I vladajući i oporba su ljudi koji imaju neke svoje vlastite interese, međutim imaju i dobre projekte za građane. Mislim da se treba pričati, mora se neki dijalog uspostaviti sa svim tim ljudima i naći neki zajednički nazivnik. Politika vam je ništa više nego umijeće mogućeg. Nije to neka sanjalica da mi ćemo sad svi zamisliti isti san i ići ćemo u tome. Ljudi su različiti. Ljudi različito imaju viziju razvoja grada. Ja smatram da je onima koji su na čelu grada, ti koji moraju pričati i naći neko zajedničko rješenje koje će u konačnici zadovoljiti interese većine. Jer u konačnici većina je i birala te ljude. I taj način zadovoljate većinu tih građana koji su birali te ljude. Mislim, to je jedna posredna demokracija. Gledajte, ima sustava, svaka sustava, pa tako i demokracija, da
posredna demokracija ima svojih manjkavosti, ali ipak u odnosu na druge sustave je najbolje rješenje. Nije uvijek idealno. Treba raditi, boriti se. Gospodin Barbir, vi ste jedan put rekli da je politika poziv. Inače ste sada i izvršni tajnik stranke SDP-a na nivou cijele Hrvatske. Kao što će biti socijaldemokrata u Hrvatskoj? Pa gledajte, socijaldemokrata u Hrvatskoj je u biti vrlo slično što je biti socijaldemokrata u cijelom svijetu. Mi kao socijaldemokrate nemamo neke, ne bune nas previše te neke granice po pitanju naših vrijednosti koje zastupamo. Ja se mogu jednako dobro sporazumjeti sa socijaldemokratima u Njemačkoj, Sloveniji i u Hrvatskoj, na vrlo istim temeljima baziramo to. A to su trajne vrijednosti. Znači neki naš glavni, ajmo tako reći, neka glavna naša misija je stvoriti društvo jednakih mogućnosti sa posebnim naglaskom na marginalizirane dijelove društva. Ako su marginalizirane dijelove društva, pa možemo reći da su to najpotrebitiji, uz njih moramo biti i moramo im pružiti da se ne osjećaju građanima drugog reda, nego da ih potpuno integriramo, da im pomognemo, da ih učimo, educiramo i da im damo na neki način tu jednaku mogućnost koja je u startu oduzeta. Onda moramo biti uz ljude koji su diskriminirani. Uz njih moramo šetati skupa. Moramo solidarizirati se sa njihovim nedostatkom njihovih prava da budu jednaki kao i svi ostali. Jel? A u konačnici, biti socijaldemokrata znači i graditi mostove. Koliko među sebi samima, unutar stranke, toliko i među svim ostalim građanima. Pa čak i onima različitih vrijednosti. Smatram da je uvijek graditi mostove puno bitnije nego graditi zidove. Zidovi su oni koji razdvajaju, mostovi su oni koji spajaju. Gospodin Barbir, kad bi sad gledali situaciju sa SDP-om u Hrvatskoj, jeste li dotakli dno? Je li sada nakon ovih unutarstranačkih izbora se vraćate polako na svom sjaju da budete prava oporba vladajućima? To što bez prave oporbe nema ni prosperiteta? Ja smatram da SDP na razini Hrvatske je počeo se raditi. Ja sam sudjelovao na nekim tribinama u Zagrebu u kojem su stvarno okupili određene stručnjake iz raznih društvenih dijelova života i gdje smo počeli konačno definirati neke planove koje ćemo graditi u budućnosti. Više nema niti unutarstranačkih prepucavanja. Na neki način počelo se graditi nešto. Kada se nešto gradi, tada rezultate možemo očekivati. Dok se bavimo samim sobom, to građane ne zanima. Građani žele konkretne stvari. Ja apsolutno vjerujem i u novo rukovodstvo SDP-a Hrvatske, kojeg sam donekle i ja dio, što ste rekli, tajnik sam za članstvo, simpatizere i građane. I vidim tu jednu pozitivnu energiju i pozitivnu volju. S druge strane, pomladili smo ljude koji su u tom rukovodstvu. Pa gledajte sada Peđu Grbina, on je čovjek u srednjim godinama, mlađi je čovjek. Vidite Mirelu Ahmetović, koliko je ona aktivna sa svojim istupima, glasna i jasna po određenim stavovima. Tu su neki novi ljudi koji imaju puno energije. Ta energija na njom trenutku bila itekako potrebna da neke stvari promijene. I ja vjerujem da u ovom trenutku SDP, iako je još uvijek glavna stranka opozicije, međutim, ja smatram kroz par godina, ako se na ovaj način nastavi raditi, odriješi to čvrsto i sa stavom, tada naš uspjeh je zagarantiran. A mi ćemo pratiti dalje vaš rad. Gospodin Barbir, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama i još jednom pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima. Hvala poštovani gledatelji i vama. Pratili ste emisiju Otvoreni studio, a mi vas naravno uvijek u onom našem tradicionalnom duhu pozivamo da dalje ostanete uz program Televizije Dalmacija. Ugodan nastavak večeri vam želim uz laku noć.